priroda zaista ima neprijateljsko raspoloženje prema Bogu. To nemojmo da zaboravimo, jer svi smo mi nosioci te pale prirode. Ukoliko se ne budemo trudili u podvigu evanđelskog života, ona vrlo lako može da nadvlada. A ako nadvlada, odvojit će nas od Boga. Pala priroda ne može da nas jedini sa Bogom. Može, kako smo vidjeli, da odglumi pobožnost, ali to je gluma, to nije istina. Može da glumi ljubav, ali to nije ljubav. Može da izigrava pravoslavnog hrišćanina, ali to nije pravoslavni hrišćanin. Može da stoji na molitvi, ali to je farisejska molitva, a znamo kako je njegova molitva primljena. Pala priroda je nesposobna da nas jedini sa Bogom. Zato je mnogo važno da otkrijemo to njeno svojstvo. Dakle, da ona ne voli Boga. Da je isprovociramo malo, znate. Da uzmemo evanđelje pa da je bocka, znate. A ona, znate, počne da se gica, ne voli to. A mi opet ubodemo, a ona opsuje, znate. A mi opet krenemo, a ona se mršti. Ček, pa ti izgleda ne voliš ovo. Znači, ona je bila gluma, ona je bila maska. To je dragocjeno otkrovenje. To je dragocjena informacija. Onda, braći i sestre, šta se dešava? Novi smjer života, novi smjer pažnje. Mi otkrivamo da imamo problem u sebi. Da drugi nisu problem, da smo mi problem. Jer pala priroda, ako dominira mišlju i osjećanjima, uvijek druge naziva krivima. I uvijek u drugima vidi uzrok naše nesreće. Blagodatni čovjek, novi čovjek i blagodatna projava uvijek skreću pažnju da je problem u nama. I problem i rešenje. U toj svjetlosti, pazite kako je to potpuno suprotno onome na što smo, nažalost, najviše upućeni i šta najčešće srećemo u sebe, a i u sebi. Takav čovjek koji je ispravno krenuo da živi evanđelskim životom, osjećajući da to ništa ne valja, osvrćući se na svoj protekli život, on vidi da taj život predstavlja neprekidni niz sagrešenja, padova, postupaka koji izazivaju gnjev Božji i zbog iskrenosti srca priznaje da je najveći grešnik, dostojan privremenih i vječnih kazni, da mu je, ovo je sad mnogo važno, potpuno potreban iskupitelj i da u njemu, misli se na Gospoda Isusa Hrista, ima jedinu nadu u spasenju. To je ta retrospektiva. Kad čovjek blagodaću evanđelja pogleda sebe i u tom trenutku, a onda pogleda i šta je bilo juče, prekjuče, kako je zapravo živio, on mora da se razočara, jer tu zaista ničega dobrog nema. Ničega dobrog. Sve promašaj, do promašaja, iako je bilo nečeg dobrog, na što se navukao kao na dobro, kad ga pogleda u svjetlosti evanđelja, a svjetlost evanđelja govori kako bi to moglo da bude, kako bi trebalo da bude to zapravo i što smo mislili da je dobro, to uopšte nije dobro. To je čak i veće zlo, jer nas navlači na opasnu misao da je dobro, a nije dobro. Dakle, čitav svoj život, nedavno smo imali priliku u jednoj ispovesti da slušamo jednu sestru koju je pogodila ova svjetlost. I naravno, zadržana silom blagodati, ostala je na nogama. Zašto? Zato što je se život otvorio u jednoj novoj svjetlosti, kao potpuni promašaj. Žena se prepala, sestra naša pokajnica se prepala same sebe, znate. Užasnula se od sebe koju je do prije svega nekoliko dana poštovala, cijenila, okivala, znate, u oreoli, kao što okivamo ikone, vidite ove svetogorske ikone. Tako je ona svoj život
pokivale i blagodat joj uđe u srce i pokaže da je to sve crno, mrtvo, puno nečistote, puno gordosti. Ona se uplašila od sebe. Ponavljam, vrlo malo vremena je prošlo od trenutka kad je ona saznala to, a vrlo malo vremena prije toga ona je sebe visoko cijenila. I do čega je došla? Pa do onoga o čemu nam ovdje pričaju. I to je naglo osjetila. Prošla je lekcija, braćo i sestre, za svega nekoliko dana ono što mnogi, nažalost, ne naučiše, neki i nikad, da joj nema pomoći bez Gospoda. Da samo Bog može da joj pomogne. Strašna bolest, strašan problem, ali Iskupitelj je tu, Hristos je tu. I da vidite vi kako ona njega preziva, znate. Žena koja nije molitveno aktivirana, niti ona čita svete oce, niti ona teoretski ovo zna. Znate kako preziva, kako joj duša izgovara ime Gospodnje, znate. Drhti i preziva Gospod. Gospod, pomozi, znate. Vapi, sve je zaboravila, ne spominje ni oce, ni majku, ni djecu, naravno, ih zaboravila, ali na njih se ne nada. Ono osjeća da njoj samo intuicijom i pod dejstvom blagodati Božje, ona zna da samo Gospod može da je pomogne. To su simptomi iseljenja. Naravno, ona podrhtava, jer to je strašno viđenje, to je strašno otkrivanje. To je šok, duhovni šok. Kad čovjek ispliva iz tame, iz obmane u polje svjetlosti istinite.